Lijep pozdrav poštovane slušateljice i slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, ali ne samo Hrvatskog katoličkog radija. Poseban pozdrav i svim slušateljicama i slušateljima Radio Mir BiH. Naime, evo od prošle emisije Sakroritam ide uživo, odnosno ide snimka i na Radio Mariji BiH. Evo, zahvaljujem na interesu. Emisiju možete poslušati kod njih subotom, a evo svakog četvrtka bez izuzetka ide Sakroritam. Prošla emisija je bila vrlo zanimljiva. Išli smo ne samo radijski, nego čak i televizijski, pa svi oni koji su imali prilike i volje gledati prošlu emisiju, bila je zanimljiva, čak i lijepa, jer je s nama bila i Romana Bilaver, a gosti emisije bili su Alan Hržica i Andrej Grozdanov. Dakle, predstavili smo njegov novi album Pod tvojim pogledom i u toj emisiji smo najavili da nam u goste u ovoj emisiji dolazi mladi gospodin Dalibor Prohaska. Mladi gospodine, lijep ti pozdrav, dobrodošao. Za početak, samo bih te zamolio, malo se primakni mikrofon. Hvala, još bolje vas našao i molim vas, nemojte me nasmijavati, pošto ovo ide i video, a zub sam vadio, nije primjereno, baš nemojte, mladi gospodin, to je dosta komična izjava, ali nije dosta komična, prija. Oprosti, kad usporedimo moje i tvoje godine, pa ti si klinac. Klinac? Da. Mi ste mentalno ovako po načinu razmišljanja. Pa hvala, da vam kažem hvala ili je to kao provokacija ili kompliment? Dakle, slušateljice, drage i slušatelji, već od samog početka vam je jasno da će ovo biti jedna poprilično duhovno neozbiljna emisija, ali će biti i ozbiljna emisija. Naime, razgovarat ćemo s čovjekom koji je objavio svoj 4. album, zove se Memento Mori, ali o albumu i cijeloj priči oko njega nešto kasnije. Odmah na početku, ekskluzivno, donosimo rezultate, odnosno nominacije za Porina 2022. Ono što nas u emisiji Sakroritam posebice zanima, a to je kategorija za najbolji album popularne duhovne glazbe. Napominjemo, nominirani su bili album Izgubljeno nađeno Ivone, glazbeni producent je Petar Brkljačić, a nakladnik Laudato. Zatim album Moja Hridino Stijepe Gleđ Markosa, koji je ujedno bio i glazbeni producent, a album je objavila njegova nakladnička kuća Aria Artis. Zatim tu je bio i album Ovo nije vrijeme predaje kantautora Antonija Tkaleca, koji je zajedno sa Ivanom Mikulićem bio i glazbeni producent albuma, a nakladnik je njegova nakladnička kuća Akordis. Zatim tu su bila i 2 božićna albuma. Jedan je 7 priča o Božiću, kojeg je snimio Božićni L Band. Tomislav Šnidarić je bio glazbeni producent, a objavila je njihova nakladnička kuća L Records u suradnji sa Menartom. Također ovdje ni krivi ni dužni, jedna klapa završila je u ovoj kategoriji. Riječ je o klapi Skradinski Buk, koja je na onako tipično a kapela klapski način snimila album božićnih pjesama pod nazivom Spavaj, spavaj ditiću. Glazbeni producent albuma je Vilijan Vuletić, a nakladnik Skardona. I sad dolazimo do onog najznačajnijeg trenutka, a to je, dakle, nominacije u 18 sati su proglašene i nominaciju za Porina u kategoriji najbolji album popularne duhovne glazbe osvojio je album Memento Mori, izvođač Dalibor Prohaska, glazbeni producent Dalibor Prohaska i Ante Akrap, a nakladnik Aquarius Records. Dalibor, čestitam. Moram reći, Slavko, 1160 bi sretan broj, evo, to mi je palo na pamet kad ste ovo sad pričali. 1160 mi je sretan broj, vi znate zašto. A mislim da i svi slušatelji znaju zašto. Pazite, baš da ja gostujem u 1160. emisiji i da prije tog primim ovakvu vijest i to je stvarno, ne znam šta da vam kažem, nema slučajnosti. Pa naime, evo, ovo je čak možda i slučajnost, jer se radi o jednom mi smo se davno prije dogovorili da tvoje gostovanje bude u ovoj emisiji sad. Hržica u emisiji prije, dakle nije bilo
ciljano jer nismo ni znali kad će naravno, biti da. ni proglašenje nominacija, a ni mogućnost ovoga glasovanja, tako da ovo ipak je donekle slučajno, barem slučajno u mojim očima, a gospodi ovako onako šara svojim stazama nama više ili manje shvatljivim, pa ćete to imati prilike čuti i u emisiji kako se Bog našalio sa ovdje dotičnim gospodinom koji uporno izbjegava priznati da je mladi gospodin, ali dječje je kraljevstvo nebesko, nemoj zaboraviti. Idemo dalje, dakle rekli smo jednu nominaciju u kategoriji najbolji album popularne duhovne glazbe dobio je Dalibor Prohaska. Drugu nominaciju dobio je Andrej Grozdanov i njegovi prijatelji, premda kao što rekoh u prošloj emisiji, mislim da to ima puno više prijateljica nego prijatelja jer puno je više ženskih vokala na albumu sudjelovalo, a album se zove Gitara i glas. Glazbeni producent je Andrej Grozdanov, a nakladnik albuma je Bono Records. Evo i Andreju i svima koji su sudjelovali na ovom albumu također iskrene čestitke u ime ekipe emisije Sacro Ritam, koju usput budi rečeno, i ispričavam se što sam zaboravio kazati, čini ljepša polovica ove emisije Valentina Matanović i moje ime je Slavko Nedić. A treću nominaciju osvojio je album pod nazivom Pod tvojim pogledom. Izvođač albuma je Alan Hržica, glazbeni producenti su Goran Kovačić i Grgur Sesar, a nakladnik Aquarius Records. Dakle i Alanu također čestitamo. Ako se poklopi sve kako treba, mislim da bi pred krajem emisije i njih dvojica mogli završiti ovdje u emisiji, pa ćemo probati možda već odmah definirati kome bi taj album mogao i možda trebao doći. Dakle, čestitke svima, žao mi je da ovi neki albumi koji su uistinu dobri, koji su vrlo, vrlo kvalitetni, međutim, evo, nažalost, nominacije postoje samo 3, tako da su samo ova 3 albuma mogli dobiti. S obzirom da već puno pričam, a vrijeme da napravimo glazbenu stanku, samo ću skrenuti pozornost, evo kakva je situacija bila prošle godine, dakle Porin 2021. godine. U konkurenciji su iznimno bila 4 albuma, budući da su treće i četvrto imali jednaki broj bodova, a nominacije su dobili Ime nad svakim imenom Emanuel, Samo se ljubav dijeljenjem množi, Dječji zbor Iskrice, te Svetac svega svijeta, musical o svetom Antonu Padovanskom, izvođač Ansambl Kolbe. A Porina je dobio Bruno Krajcar za album Sve će biti dobro. Upravo s tom pjesmom radimo malo glazbenu stanku da ja dođem sebi, a i vi malo. Dakle, evo, znamo tko je dobitnik bio Porina 2021. A ko će u ovoj kategoriji najbolji album popularne duhovne glazbe ove godine dobiti, to ćemo tek vidjeti. Da li će to biti Dalibor Prohaska, Andrej Grozdanov ili Alan Hržica. Igrom slučaja, što bi rekli neki slučajnosti, u gostima mi je upravo spomenuti gospodin Dalibor Prohaska. Naime, on je nije mladi više. Nije mladi gospodin više, sad sam samo gospodin Slavko. Pa nemoj upadat voditelju u riječ. Moram. Čovječe, Bože, dakle, slušateljica, drage i slušatelji, ako nastaje ovako, dobit će ukor. Pa može dobiti izgon iz emisije. Pazi, budi dobar. Dakle, slušateljice, drage i slušatelji, dotični gospodin, koji uopće nije više mlad, ostario u međuvremenu, je objavio ovaj jedan zanimljiv album, istina malo čudnog, i naziva i omota. Album se zove Memento Mori. Ajmo krenuti najprije od naslova. Naslov je Sjeti se da si smrtan. Nisam ga imao, album je već bio pri kraju, nisam znao kako će se zvat. Mislio sam da se zove Mi se kvarimo, već je naslovnica bila za Mi se kvarimo. I baš sjedio sam na kavi sa nakladnikom Domagojem Pasarićem i on mi je spomenuo taj izraz Memento Mori, nešto je pričao. Kad sam to čuo sam lud, ne, tako, to je to. Znao sam u tom trenutku, mora se to. Fasciniralo me. Onda sam išao u stvari gledati šta to znači i shvatio da to ima višestruka značenja i da je fenomenalno i simbolično i dobro zvuči i paše uz album.
Iako dotični gospodin na prvi pogled izgleda onako malo zbunjeno, čak i neke informacije koje je napisao vezano uz sam album djeluju na takav način, odnosno ostavljaju takav dojam, jer je Dalibor na samom početku albuma čim ga otvorite napisao: za pjesme iskreno ne znam više kako su nastale. Međutim, ono što je u stvari najbitnije, a to je: znam iz kojeg su stanja i s kojim molitvama nastajale. Dakle, album je ovo koji u stvari 9 godina se stvarao. 9 godina je poprilično. I duže. Od prošlog albuma je prošlo 10 godina, a crtice neke za pjesme koje će biti na ovom albumu su i starije. Isto kao i knjiga, znači po istom principu. Jednostavno sam odlučio, 2013. bih mogao reći, sve što ću do kraja života raditi bit će na taj način. Ono što mi padne na pamet, ono što moram i ono što ništa namjenski. Eto, o tome se radi. Album je nastajao kao crtice, isto kao i ova knjiga. Crtica jedna, stih drugi, onda sjednem pa radim na tome. Znam da se taj kantautorski poziv ne sastoji od toga da sjediš i čekaš inspiraciju. Ne to, sjediš pa čekaš pa onda 9 godina ništa. Nego živiš na intenzivan, normalan način, ali te misli koje dolaze najbolje su kad ja ne interveniram. Kad ih ja ne, bez obzira što vi sjedite, analizirate, razmišljate, ali najbolje ono što padne spontano, pa kad ja sam pomislim, intuicijom. Eto, tražio sam te momente za album i te momente za knjigu, najiskrenije. Zato je trebalo bi i 20 godina da je trebalo. Ne bi objavio dok ne bi bio potpuno zadovoljan. Da, dok ne bi bila završena priča. Recimo, o Bože moj, pjesma koja je nastala zadnja, sve su išle, nije kronološki kako su po redu ovdje, ali priča se slagala, sve krenulo su ispod tvojih prozora i stvarno je sve završilo sa o Bože moj. Činjenica je da ovaj album je jedna poprilično osobna priča. Dakle, i ti si autor tekstova i autor glazbe i aranžman si sam slagao. Ne samo to, nego si čak i sve instrumente ovoga sam svirao, za razliku od albuma koje si radio prije, gdje su stvarno na njemu sudjelovali vrhunski glazbenici ovoga hrvatske glazbene scene. Ovdje si odlučio da ovu osobnu priču moraš dovesti sam od početka do kraja. Da. Surađivao sam stvarno sa vrhunskim majstrima, od Ivana Poposkića koji je bio producent na prošla 2 albuma, mislim Elvis Stanić, Marko Lazarić. Ne radi se o tome da ja nisam zadovoljan, nego je ovo bilo, kao što sam rekao, znači momenti koji su specifični. Na taj način sam i svirao i dionice, svemu sam pristupio tako. Složio sam neki svoj, naravno, studio i kad bi osjećao da je sad trenutak da pjevam, pjevao. Pa bi pjevao 3 dana, pa bi opet ne bi tjedan ništa. Pa bi to pobrisao, nije mi bilo dobro. Dok se nije dogodilo, onda pomislim, to je to. Čarolija, u mojoj moći. Čarolija. I to je jednostavno nije moglo biti tako da kažem doći ću sutra u studio, pa ćemo od 5 do 10. Moralo je biti meni pod rukom i dostupno stalno. Dobro, da ne bi ispalo da nas dvojica pričamo ovako. Prostite, moram spomenuti, znači ja sam svirao većinu instrumenata, ali imam neke bitne ljude koji su mi svirali. To je Joe Hodak koji je fenomenalan gitarist, to je na 2 pjesme. Ja sam ko Horvat svirao Hammond na jednoj pjesmi da se izdržao do jutra, Tomislav Škrak i Dinko Lupis bubanj i sve je to, a po pjesmi neću vam lagat, znači oko 100 kanala, jer sam ja napjevao bekova i svega. To je odradio Ante Akrap, napravio, borio se s tim, 6 mjeseci miks samo traje. 6 mjeseci čovjek miksao Ante. Mislim da je bilo zgodno možda nazvati Anto da provjerimo njegovo psihofizičko stanje. Dobro, radimo glazbenu stanku da ne ispada da mi samo pričamo, evo da se uvjerite u kom je stanju ono o čemu pričamo. Tvojih
srce ludo. Kao što možeš samo ti. Smiri ovo nemirno mi srce ludo, ko što možeš samo ti. Ne može se s tugom nove tuge prijeći zid. Je li se srce konačno smirilo ili barem misliš da je pronašlo mir? Pa, da, na rubu je, da. Ali to, konkretno ta pjesma je nastala nakon što mi je mama umrla, 2012. I to upućeno je Bogu, smiri ovo nemirno mi srce, ko što možeš samo ti, a na tugu mislim da se s tom tugom ne može nastaviti dalje. Da, od tog događaja. Činjenica je da u takvim trenucima vjera u Gospodina je najbolji lijek. Kao i razmišljanje zašto. Znači paralelno razmišljanje zašto, jer to je bilo, ipak ona imala 60 godina, nije neka starost, a s druge strane ta borba koja je prisutna na cijelom albumu, da prihvatim njegovu volju, da mu se ne operem, da makar nemam pojma zašto se stvari događaju, da na kraju ipak kažem, to po meni znači predajem se, ja vjerujem da ti znaš, ja ništa ne znam, ali predajem se, ne želim ni znati, vjerujem da ti znaš. Evo, to je možda i suština albumu. Pa upravo sam to htio kazati, naime, ovaj album je borba prvenstveno sa samim sobom. Točno. Neki koji su slušali album kažu kako je u stvari on dosta težak i dosta mračan. Međutim, kad čovjek traži, onda prolazi kroz puno mračnih prostora dok ne dođe do svjetla. Na ovom albumu svjetlo se vidi, dakle svjetlo je tu, ali cijeli album je prepun svih tih teških trenutaka koje su izrodile upravo ovakve pjesme, ali ne samo pjesme koje su na CD-u, kao što rekoh, ovoga Memento Mori, nego također zajedno s CD-om je u stvari i nastajala, a i objavljena knjiga zapisi. Je, da. Nešto o njoj. Pa isti princip rada i isto, znači tih 10 godina je stvarno intenzivno bilo, ne samo emocionalno, ne emocionalno da sam se ja praznio kroz to stvaranje emocionalno, nego jednostavno kao da sam rastavljen i ponovo se sastavljam. Kao da sam sve se poklopilo, nije samo sad smrt, razočaranje u neke stvari, raspalo se nešto što sam očekivao, to je duga priča, nemamo vremena, očekivanja, sve doveden pred zid, to je to. Znači tvoji planovi nema, ovo što je bilo ništa i dolaziš rastavljen na tome, ja se moram ponovo sastaviti i u tom sastavljanju naravno napadi sumnje, napadi svakakvih misli. Na tom albumu nisam uopće namjeravao da sakrijem ta stanja kroz koja sam prolazio, niti sam pretjerivao. Dočarana su najvjernije što sam ja mogao, a teška su, ali sad video zadnji koji sam napravio, mislim, to su kadrovi iz filma Pasija, spojeni sa pjesmom Mi se kvarimo, predzadnjom pjesmom na albumu. Tu sam shvatio, pa da, i Pasija je mračan film isto, jel nije? Znači, Veliki petak je mračan dan bio. Ne možemo to izbjeći, ne možemo reći da je jedino Uskrs postoji. Ne možemo reći da je jedino da je sve cvijeće i livada, znači mora biti trenutaka koji su stvarno teški. Mislim, kako bi nas Bog kušao. Pa Uskrsa ne bi ni bilo, da nije bilo Velikog petka. Nažalost, mnogi se zadržavaju na Velikom petku i smisao im je upravo u toj muci, u tom patnji, u tom traženju, umjesto da pogledaju samo malo naprijed. Apsolutno. Svjetlo postoji. Znači, ova mi je simbolika pala na pamet. Ispod tvojih prozora pjesma s kojom kreće to nešto drugo u mom životu. To je kao neko potonuće, ako svjetlo dopire 200 metara u more. Ispod 200 metara nema svjetla, mi se kvarimo, ta najdublja točka na albumu gdje možda maltene uopće nema svjetla. Nakon toga kreće izranjanje i to je pjesma O Bože moj, koja još ja nisam udahnuo potpuno, ali sam ugledao, mislim, smirio se, što ste vi rekli.
smirio se, da. Činjenica je da dobro je kad čovjek može uzeti jedno i drugo, dakle poslušati album. U cijelini, apsolutno. Ja predlažem barem jedno 4-5 puta, ne odmah jedan za drugom, nego onako malo poslušati, pa probati razmisliti o svemu. Krasno je što se na albumu nalaze i tekstovi pjesama, tako da u stvari čovjek može i onim instrumentalnim dijelovima još dodatno razmisliti o dubini ovih riječi, odnosno o dubini ponora, jer činjenica je da onaj koji više padne, u stvari puno više može izletiti vani. Da, lijepo ste to rekli. Grubo zvuči, ali je istina. Grubo zvuči, ali je istina, da. Zanimljiva mi je knjiga. Utoliko što je u stvari knjiga djelo, dakle, jednog intelektualca. Ti si profesor ovoga... Ne, nisam, ja sam učitelj. Učitelj. Da. Pa evo u biografiji piše, ovo je najkraća biografija iza, to mi je Ante rekao. Ajde, pročitaj. Evo biografiju u knjizi. Kratka biografija. Dalibor Prohaska, rođen 1976. Autor, kantautor i učitelj. To je biografija. Mislim, to mi je bilo simpatično da ne pišem rođen, pa je odlučio to i to, pa je sa 12 godina, pa da ono na 5 strana. Ali kad smo kod knjige, ne smijem zaboraviti ovo. Ja vam želim čestitati, dopustite mi sad. Nemojte me prekinuti. Želim vam čestitati na divnom, na predivnom izdanju, to vam iz srca pričam, znači 2 puta jučer sam je ponovo čitao knjizi Isusov poeta, Mirka Novakovića, gdje sam bio višestruko pogođen. Znači, pjesme koje su emocionalne tog čovjeka su me dirnule duboko. Onaj govor Snježane Pavić, tako? To mi je suze na oči izazvalo. A i dimenzija čovjeka za kojeg ja uopće nisam znao, i najiskrenije dok mi niste dali knjigu. Knjiga je prekrasno napravljena, ilustracije, njegovi rukopisi, note na kraju. Čestitam, svakom preporučam da pročita knjigu Isusov poeta, pjesme Mirka Novakovića. Morao sam to reći, jer tako osjećam. Dobro, sad sam se malo zacrvenio, a idemo pustiti glazbenu stanku. Ma nemojte sad, dajte, recite nešto. Svi će dobro sve. Biće dobro sve. Opet izlazi sunce, opet budi se dan. Opet neko se rađa, neko tone u san. Opet počinje nešto, opet neće ni kraj. S nekom bori se greškom, valjda svako od nas. Biće dobro sve, nek vjetrovi nas tuku. Biće dobro sve, drži me za ruku. Biće dobro sve, ostani uz mene. Biće dobro sve, bilo gdje da skrenem. U programu ste Hrvatskog katoličkog radija slušate, a možda i putem Fejsa na Face stranici Hrvatskog katoličkog radija i gledate emisiju Sacro Rhythm u svom 1160. izdanju. Pozdrav pored svih slušateljica i slušatelja Hrvatskog katoličkog radija, pozdrav i svim slušateljicama i slušateljima radio postaje Marija BiH. Evo, od prošle emisije Sacro Rhythm možete slušati i kod njih. Dobili smo nekoliko vaših SMS poruka, pa ću ih pročitati. Sam malo da povećam. Dakle, poštovani gospodin Slavko, ništa nije slučajno. Nismo mi slučajno ušli u novu godinu sa gospodinom Daliborom. Čestitke na nominacije. Sad, Dalibore, ti znaš s kime si dočekao novu godinu, pa evo, to je ovoga, dakle... Možda misle na emisiju kad smo bili svirali, ja sam koji jako... Eto, prema tome, dakle, to je to. Zatim, pozdrav srcu Kutine, dobrotvor, djeca ga vole, karizmatičan, samozatajan, prekrasan otac i muž,
nije pokleknuo ni pred šumom, ni hiperprodukcijom i Bog je nagradio njegovu vjeru, poniznost i žrtvu. Dalibore, hvala ti, pozdrav Korani, Ivi, Stjepani i Jeleni, prijatelj jedan. Vas Hvala pozdravljam. lijepo prijatelju, ne znam ko je, ali to samo prijatelj bi mogao tako ne nešto znam napisati. ja. Da. Dakle, naravno vaše komentare možete pisati i putem SMS poruke, odnosno SMS našeg sustava, ali i komentirati na Facebook stranici gdje imamo direktan prijenos. Ponovo bih se vratio malo na knjigu. Knjiga se zove Zapisi. Knjiga u stvari ima, kao i već spomenuta knjiga Nenada Mirka Novakovića, Isav poeta, u stvari 3 dijela, 3 cjeline, 3 duše. Pa da ne bih ja pričao o tome, premda mogu kazati, ali bolje da sam predstaviš. Prvi dio su 12 eseja od 12 tema koje mene opterećuju, koje mene zanimaju. To je većinom opet isto. Vjera, u suštini vjera, dakle, pokušaj pronalaženja smisla, pokušaj nalaženja odgovora zašto Bog dopušta stvari koje dopušta i na kraju shvaćanje da je jedino rješenje da pustimo da se to dopušta i prihvaćamo njegovu volju. Oprosti, samo vezano uz ovo prvo poglavlje. Dakle, slušateljice drage i slušatelji, odnosno gledateljice drage i gledatelji, mislim da ne vidite baš najbolje, ali inače, dakle, ova knjiga, Dalibora Prohacke Zapisi, moj primjerak je poprilično išaran. Mene kad neka knjiga zainteresira, dakle, ja ju onda išaram sve one dijelove koji su me ovoga dojmili, da kad tu knjigu uzmem nakon godinu, 2, 3, 5, onda znam odmah na što moram obratiti pozornost, a ova njegova knjiga, posebice drugi dio, dakle gdje su pjesme, prvo sam počeo šarati pjesme koje mi se sviđaju, onda sam nakon toga shvatio da to nema smisla jer mi se sve pjesme sviđaju, a onda sam pronašao vremena čitati i ove eseje. Dakle, toliko dubine, toliko jednostavnosti, toliko promišljanja, dakle jedna vješta kombinacija intelektualca koji je, evo nije profesor, nije nastavnik, on je obični ovoga učio, međutim čovjeka koji propituje, čovjeka koji traži, a onaj koji traži, a nije nestrpljiv, taj dobije odgovore. Dakle, toliko pitanja na koja se u stvari svi mi često sami zabrinemo i pitamo, recimo na samom početku, dakle, i sami smo svjedoci ove situacije kod nas trenutne, dakle, što je neuglednije, to je uglednije, dakle, što je ružnije, to je ljepše, što je gore, to je bolje, dakle, ti trendovi pošemerenosti, izokrenutosti postali su sad u stvari mjerilo. Apsolutno. Pa nisu sad. Ja mislim da ta tenzija traje od kad je svijeta i vijeka, od Edena, od rajskog vrta, od jabuke i preko Kaina i Abela, da ta tenzija traje od uvijek. Samo je sad poprimila nevjerojatno dramatične razmjere jer je tehnologija došla do tu da se to može brzo događati, da se degradacija može brzo događati, da hiperprodukcija može vrlo brzo prevladati kvalitetu. To je sad očito svima, ali iza toga naravno stoji neka ideja koja to sve generira. Nije to slučajno. Činjenica je, dakle, pitanja koja mnogi ljudi koji imaju vremena i žele promišljati, pa su im dolazili na dnevni red promišljanja kako su neke stvari moguće i zašto se dopuštaju. Jedna od stvari je meni vrlo zanimljiva. Dakle, u knjizi Bog dopušta Sotoni da Joba kuša i napastuje. Da, ali to... Bog je dopustio Sotoni. Kakva je to komunikacija između njih dvojice? Da, to je zanimljivo. Pa to je pitanje koje me dugo opterećilo. Otkud zlo? Zašto? Naravno, vrlo jednostavno pitanje. Otkud, zašto i zbog čega postoji? I sve je sad jasno kad krenete s kraja. Zlo postoji zbog slobodne volje, Bog dopušta slobodnu volju iz ljubavi, sve je to jasno. Ali kako? Ako je Bog sve i sve je u Bogu, kako zlo može biti u Bogu? I to je sad pitanje koje obrađuje taj prvi tekst. Nećemo ostavit ćemo da pročitate, samo ću jedan dio iz tog dijela promišljanja. Naime, zanimljiv način pronalaženja rješenja. Dakle, pobjeda iz Luciferove perspektive jest naše odvajanje Boga. Od Boga. A naš prijezir po mogućnosti, mržnja prema Bogu, negiranje njegovog postojanja i nesvjesnost o tome u konačnici. Tako. Činjenica je, dakle, i kad
đavo to kod nas uspije postići, Pa onda da, on nema, naravno, jasno, on je pobeđen i on zna da je pobeđen. Dovoljno inteligentno biće da zna. A koji je bolji način da naudiš nekome nego da naudiš njegovoj djeci? A mi smo Božja djeca. I tu se ta bitka krije, a bitka je na polju misli po meni najviše. Najviše na polju misli. Dakle, pored tog što je na trenutke neozbiljan mladi gospod Dalibor Prohaska promišlja poprilično dugo i njegova razmišljanja, moram priznati, dakle, pored pjesama, u ovoj knjizi mi se jako, jako sviđaju, jer promišljamo o istim temama i moram priznati dolazimo i čak do nekih sličnih odgovora, premda moji odgovori nisu ovako duboki, nisam imao vremena promišljati i kopati još duže, tako da ti hvala na knjizi, u njoj sam stvarno pronašao neke odgovore koji su mene isto tištili. Za vrijeme korone sam dobio puno odgovora, žao mi je što tad nisam imao ovu knjigu, mislim da bi još više duhovno narastao. Idemo na drugi dio knjige. Drugi dio knjige je poezija. Ja prvo da vam kažem hvala vam na ovim prekrasnim riječima, ne znam šta da vam kažem. Ima bisera, ima. Mislim, bez obzira što je moja i što bi bilo logično da neko ko je nešto napravio, šta veli Leonardo da Vinci, to sam pročitao neki dan, da umjetničko djelo ne može biti nikad završeno, jedino napušteno. Ne možete ga završiti, može uvijek malo bolje rečenica. Ali u jednom trenutku treba staviti točku. U jednom trenutku treba staviti točku i bez obzira što, ajmo reći da je napušteno, iako nije, ja imam osjećaj da je završeno, bez obzira što je moje, vidim da unutra ima nekih stvari koje su apsolutno koji na albumu iznad mene, koje nije na mom nivou razmišljanja, nego su blicevi i neka shvaćanja. Drugi dio knjige su pjesme, da. Drugi dio knjige su pjesme po istom principu nastajale. To nisu pjesme tipa da bi ih uglazbio, ne. Vjerujem da to nije baš, nisu takvog tipa. Ali mogao bi to i uglazbiti, tako bi baš se zainatio sam sa sobom. Da, ima proze, ima i poezije, ali pjesme koje su više nefiltrirane, znači divlje, izraz kao vrisak. Molim jedan vrisak, izaberi koju hoćeš. Dajte vi recite. Ne, izaberi, evo. Ja sam ih nekoliko zaokružio, ali ja bih radije da ti Mislim, evo, ja ću pročitati samo jedan dio jedne pjesme koja me neopisivo dojmila. Dok ja tražim, dakle, može. Čini se da nema prednosti pamet nad glupošću. Ipak je ima i amen. Da, mogu nastaviti. Čini se da sve što valja koketira s ludošću, a sumnja je oko vrata kamen. Imaju prednost dobrota i poštenje, znanja, napose mudrost, iako se čini da to nije tako, no to što se čini je glupost. Da ima dalje, da čitam dalje ili da stanem? Može, evo idemo napraviti malu glazbenu stanku. Mislim, ostavit ćemo i slušateljima neki oni ovoga pročitaju. Naime, evo, prije nego što krene pjesma, samo da napomenemo, Dalibor nije došao praznih ruku, ima sa sobom i nešto knjiga, pa pišite SMS poruke, budite kreativni, možda upravo vaša kreativnost zavrijedi i jedan primjerak ove vrlo zanimljive knjige. Lutam od kad za sebe znam, jer tako osjećam se živ. Mada se čini da sam sam, uz mene uvijek stojiš ti. Vodi me misao i glas, nije me Bog napustio. Ja vidim istinu i laž.
U programu ste Hrvatskog katoličkog radija, a također pored slušatelja HKR-a pozdravljamo i slušatelje Radio Marije BiH. U emisiji predstavljamo album koji se zove Memento Mori. Moj gost je Dalibor Prohaska. Vratimo se malo na ovu, u stvari još knjigu, dakle nismo spomenuli i treći dio knjige, a treći dio knjige ponovno sličan onom od već spomenutog Nenada, to su kratki biseri. Da, nevjerojatno, stvarno sličnost. Premda nismo znali uopće jedan za drugog, u to vrijeme knjiga Nenadova izašla prije par godina. Da. Pa ja sam i sad prije mjesec dana, a koliko sličnosti, nevjerojatno, to me stvarno potreslo. Da, treći dio su kratke misli, to su one blitz misli koje su mi padale na pamet i koje sam zapisio točno kako su mi padale na pamet. Eto. Jedna od stvari koje mislim da bi bilo zgodno slušateljicama... Evo, na primjer, misao, mogu pročitati kratku misao. Evo, u raznim situacijama padne mi misao, evo, Bog ispunjava sve želje bliskima njemu, a bliski njemu žele samo njega. To mi je zanimljiva misao. Vrlo zanimljiva. Znači misliš ako budeš blizu Bogu, bit će mi sve želje ispunjene. Ali ne računaš ako budeš blizu Bogu, ne treba ti više ništa. Dovoljan ti samo on. Hoćeš još jednu ili da ja krećem sa drugom serijom pitanja? Da, evo još jedna. Nemir vlada kad iščekuješ ono bez čega ne možeš ili kad nećeš učiniti iz inata. Sam promatrao sebe zbog čega sam nemiran i shvatio da sam se u tom trenutku mislim, iz takvih momenata su nastale misli zbog kojih sam shvatio pa nije mi problem ništa proći u životu ako je rezultat ovakve stvari. Eto. Dalibore, predstavimo malo slušateljima Dalibora Prohasku. Naime, dakle, bio je to jedan mladi, simpatičan, vrlo talentiran kantautor iz Kutine koji je puno obećavao, evo, pjesma Jelena na Zadarskom festivalu 2011. godine. Bila je pobjednička pjesma. Zatim i godinu dana prije dobio si za pjesmu Hvala ti nagradu za najbolju glazbu. Snimio si taj album Daleka i bliska. To je u stvari bio prvi naš susret ovoga kad sam dobio taj album od Skardone i shvatio sam da ovdje ima puno više od onoga što je na izgled samo u naslovima pjesama. Dakle, kad čovjek krene slušati, onda što bi rekli pisanim rječnikom, između redaka ima daleko više. Nakon toga je nastao i album Dan pobjede, pa Granice, dakle 2010. i 2012. godine. Dakle, pred tobom je u stvari bila jedna vrlo obećavajuća karijera i onda odjednom se nešto dogodilo. Pa Gdje je puklo? Gdje je puklo? Pa ne znam, to je tema duža, ali ukratko ništa, nisam bio zadovoljan u tom, ni sretan, apsolutno ne. Nimalo. Ali pretom je bila obećavajuća karijera, pa je, novine su pisali o tebi, bio si jako puno ovoga na TV-u, nisi bio klišeizirani izvođač, dakle ipak si ubrajao se u onu elitu koja nije imala pjesmice od 2-3 akorda, nije imala pjesmice šala la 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 la, nego je imao i tekstualno i glazbenu i jednu popriličnu dubinu. Producentska ekipa je to još dodatno dotirala, to uistinu dobro zvuči. Imaš jedan specifičan glas s kojim tvoje pjesme dobijaju neopisivo na uvjerljivost interpretacije i onda si stao. Ma nisam stao. Gospod te bacio s konja. Da, ja mislim, bacio me s konja i da je on rekao bit ćeš moj pjevač, to je to. Šta ja, meni je to Miro Vidović pokojni, znate tu čelo su to. On je Miro Vidović bez tu čelost, naime on je ipak puno jači od tu čelost. Pa da, ne mislim, ali za ljude koji ne znaju, možda po tome radio je stvarno... Imao je studio vrhunski. On je masterirao album Granice 2012. I zvao me da nastupim na festivalu duhovnom ili na nekom događaju u Vukovaru. Ja sam rekao, pa ja nisam, kažem ja, autor duhovne, kaže on, ne jesi. Ja u svemu tom što ti radiš čujem neku dozu duhovnosti. Dakle, znate šta? U najkraćim crtama rečeno. Tražio sam neku zlatnu sredinu između toga da to bude dovoljno prihvatljivo na svjetovan način, a nisam se htio odreći duhovnog aspekta koji jedan drugom smete, što je fascinantno. Znači,
ako si u kontekstu da se predstavljaš kao kao pjevač koji se bavi pop muzikom, ajmo je nazvat pop muzikom, iako ja to sebe ne smatram, onda ne možeš ubacivati taj duhovnu komponentu jer će smetat. Svijet želi, ono što smo rekli, svijet želi to što želi, ne želi da miješaš. Ako pjevaš o ljubavi, to nije ljubav na koju ja mislim kad pjevam. To je naravno nešto drugo. A htio sam zadržati jednu dimenziju, i tu sam bio potpuno nesretan. Znači, shvatio sam da se nečeg moram odreći. Ili ću se odreći toga da radim ono što osjećam da bi trebao iz dubine duše, da bi probio te neke barijere o kojima vi pričate, do kud si došao si singlovi, pjesme, broj 1, nagrade na festivalima, ali da bi se došlo dalje, nije bilo dovoljno. Mora bi se ipak trendovski nekako profilirati. Jer pop muzika traži da se prate trendovi, jednostavno, to je tako. Ne možeš biti izvan svega. Ne možeš sad napraviti pjesmu kao da si ispod... I ja sam se odlučio, ne, ja ću se riješiti ovog očekivanja, svega i bavit ću se s onim što je isključivo za dušu moju, za moje duševno zdravlje i napredovanje. I to je to. I sad si sretan čovjek? Ne. Ne mogu reći da sam sretan. Mislim da sam sretniji. Ali da sam sretan, još uvijek ima tih pitanja koje me u stvari to što kad bi bio potpuno smiren i sretan, pa ne bi ništa radio, Slavko, to je nemoguće. Ja ne želim biti sretan. Iskreno, ja uopće ne želim biti sretan. Ja želim imati taj drive u sebi, želim još pitanja na koje nemam odgovor, želim još osjećaja koji me savladavaju, želim još sumnji koje me obaraju, s kojima se borim, meni se sreća u toj borbi krije. Ta borba je sreća. Dobili smo još puno vaših SMS poruka. Ova kaže: Slavko, već dugo niste imali ovako srčanog gosta. Hvala. Zatim, dobro, pozdravljam posebice onog gospodina koji se sam sa sobom raspravlja putem ovoga SMS sustava Hrvatskog katoličkog radija. Želim mu Božji blagoslov i nek konačno nađe mir. Hvaljen Isus i Marija, tako se živi stvarajući i izgubljeno se ne može izgubiti, može se samo naći. Pozdravlja vas Helena. Evo Helena, hvala puno. Zatim, Dalibore, hvala ti na pjesmama koje si napisao. Mene prehranjuju. Nisi se pohvalio da pišeš i za druge. Tvoj prijatelj Mustang živio. Zatim još jedna poruka. Srdečan pozdrav vašem dragom gostu. Dobro, čitam, daj budi tih. Ne mogu, smiješno mi je ovo, smijeh me opalio, kako bi se rekao. Pa dobro, čovjek se potpisao kao Mustang, šta sad? Mislim, ja sam znam ja na šta on misli. Onda pozdrav njemu. Pozdrav mu suvade. Dakle, srdačan pozdrav vašem dragom gostu, njegove pjesme su predivne pjesme, jako ga cijenim, voljela bih dobiti knjigu, misli su mu kao aforizmi, ja se trudim biti kreativna, a poeziju jako volim. Ja sam Đurđica iz Kaštela i prijateljica sam vašeg radija. Naime, ja se ispričavam slušateljicama i slušateljima što ovako zamuckujem, ali naime, slušateljica je ošto pisala na mobitelu, tako da dok dešifriram šta u stvari bi trebala riječ klteavnija, znači dakle, to je to. U svakom slučaju, gospođo Đurđica, hvala vam puno. Vidjet ćemo kad dobijemo malo više poruka kome ćemo dodijeliti nagradu. Vidim da je i u našem SMS sustavu ima puno vaših lijepih komentara, evo sad ih nemamo vremena čitati, ali ćemo ih pronaći. Dakle, ja bih sad kazao ovako, naime nadovezano uz ono o čemu smo pričali. Došao sam do kraja zadnje granice strpljenja. Osjećam se već napola lud, na izmaku sam snaga i na rubu živaca. Smiluj mi se, Bože, nemam kud.
Slušate emisiju Sacro Ritam na valovima Hrvatskog katoličkog radija, ali i na valovima Radio Marije BiH.